Moje ime je Sanja Vejinović i danas ću vam pokazati kako se radi samo pregled dojke. Rak dojke je najčešći oblik raka kod žena. Svakoga dana u Hrvatskoj se dijagnosticira 6 slučajeva. Zato je važno redovno obavljati samo preglede. Samo pregled dojki najbolje raditi neposredno pred kraj menstruacije. Za početak, pažljivo pregledajte dojke pred zrcalom kako biste uočili vidljive promjene. Obratite pozornost na promjene na koži, poput smežuranosti, promjene boje bradavice ili zadebljanja tkiva. Pregled započnite opipavanjem vanjskog dijela dojke. Jastučićima 3 prsta i kružnim pokritima prijeđite po cijeloj dojci, postupno pojačavajući pritisak. Tražite kvržicu ili čvršću izraslinu u tkivu dojke. Zatim prijeđite na područje pazuha. Podignite ruku i jastučićima prstiju druge ruke prođite cijelo područje od ozgo prema dolje. Nakon što ste pregledali oba pazuha, prijeđite na donju polovicu dojke, uključujući i bradavicu. Ovaj dio samo pregleda najbolje raditi u ležećem položaju. Napipate li kvržicu, obratite se svom liječniku. No čak i ako se to dogodi, nema mjesta panici. Imajte na umu da 80% kvržica i izraslina bude benigno. Samo pregled nije zamjena za redovite liječničke preglede, ali značajno pomaže u ranoj detekciji malignih bolesti. Odvojite trenutak za sebe i osigurajte si jednu brigu manje.